Stava je trener Krunoslav Redolić, nalazimo se na stadionu Bredovlika, sutra za nešto više od 24 sata igra se utakmica uzvratna sa prvakom Islanda, imamo veliku prednost treneru, kakvi su uvjeti ovdje na Islandu? Pa dobro, imamo veliku prednost, ali isto tako treba reći da je nova utakmica, novi dan, znači sve ono što je bilo se zaboravlja, jednostavno tu prednost treba obraniti, ona je velika, svi se nadamo da ćemo pružiti dobru i da dobru igru i da ćemo obraniti prednost koja je velika, ne samo to, nego da ćemo pokazati igru kako smo pokazali i u Mostaru i da ćemo ići aktivno po pobjedu. Što se tiče uvjeta, oni su korektni, normalno nismo naučili baš na ovako vjetar i 12 stupnjeva, ali dobro, nije to prestrašno. Ono što će predstaviti veći problem, to je umjetna trava. Evo, trenirali smo zadnje dva dana na umjetnoj travi, danas ćemo isto tako napraviti trening na umjetnoj travi, pa se nadam da ćemo se koliko toliko uspjeti adaptirati. Dojem je da ste u prvoj utakmici nekako taktički nadvisili svog protivnika, ekipu Bredovlika, iskoristili ste sve mane ovog protivnika. Pa znali smo kako igrali, smo 6 ili 7 utakmica. Ne vjerujem da se nešto drastično u tom kontekstu može promijeniti. Znamo koje su njihove dobre strane, znamo koje su njihove mane. Probat ćemo na sličan način igrati i sutra, iskoristiti to što se iskoristi da i proći dalje. Igrali ste dosta ofanzivno u Mostaru, možemo li takvo izdanje očekivati i na Islandu? Pa sigurno da nećemo misliti samo obrani našeg gola, jednostavno mislim da to nema pretjeranog smisla. Igrat ćemo kao što smo igrali i u Mostaru, dakle, ofenzivno i pokušati, kažem, pobijeti utakmicu. Kako je stanje sa igračkim kadrom, jesu li svi igrači spremni za utakmicu? Pa jesu, osim Zvone Kožulja koji je znano već 7 dana van terena. Nekih sitnih ozljedica imamo tu u momčadi, ali to nisu ozljede koje će spriječiti igrače da sutra nastupe. Prva utakmica je pokazala da Nemanja Bilbija i Tomislav Kiš kao dvojica vrhunskih majstora nogometa mogu sjajno surađivati u napadu. Ma to je jasno bilo od početka, jednostavno oba dvojica su bili sjajni, bila je sjajna cijela momčad. Evo, nadam se da će oni sutra nastaviti u istom ritmu, u istom tonu.